prije svega hvala direktoru na lijepim riječima. Ja mogu reći da sam jako sretan što sam se vratio doma. To sam htio. Mislim da sam sa prošlom sezonom na jednom dobrom putu da se vratim na, ajmo reći, nivo možda čak i najviših igara koje sam pružio u svojoj karijeri. Nadam se da ću ove sezone to još dići na jedan viši nivo i da ću pomoći ekipi svojim igrama. Isto tako, kao što je direktor rekao, da ću pomoći i mlađim igračima svojim primjerom, iskustvom i da ću im uspjeti prenijeti neke stvari koje će im ostati kao pomoć u nastavku njihove karijere, tako da mogu reći da još jednom da sam stvarno sretan i veselim se svemu što slijedi.